Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Prijave za upis na prvu godinu osnovnih studija na fakultetima u Crnoj Gori su počele da se predaju juče, a ekipa dnevnih novina je najveću gužu zatekla ispred pravnog i tehničkih fakulteta. Osnovni državni tužilac Saša Čađenović podigao je optužnicu protiv Podgoričanina Luke Vukojevića 28 zbog komentara na portalu vijesti da će ubiti premijera i time spasiti naciju. Dio funkcionera Demokratske narodne partije DNP na sjednici predsjedništva koja će biti održana u subotu će od čelnika te stranke Milana Kneževića i Predraga Bulatovića da formalno zatraže od druga dva konstituenta nove i PZP a da se u dogledno vrijeme izabere predsjednik Demokratskog fronta DF saznaje je pobjeda. U južnim i centralnim predijelima Crne Gore danas će biti pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjerenu vlačnost. Meksičke snage bezbjednosti u jučerašnjoj operaciji u pokrajini Alisko uhapsile su rube na i Guru Gonzalez za drugog čovjeka najjačeg narkokartela u Meksiku Jalisco Alisco Generation. U južnim i centralnim predjelima Crne Gore zjutra će biti pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost. Bijela kuća je saopštila da je predsjednik Barack Obama rekao francuskom predsjedniku François Hollande da Sjedinjene američke države ne prate njegove komunikacije. Nekoliko hiljada demonstranata učestvovalo je u Skopju u protestnom maršu koji je organizovala koalicija građani za Makedoniju. Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine proslijedilo je danas švajcarskoj zvanični zahtjev tužilaštva Bosne i Hercegovine za izručenje Nasera Orića Beha. Mađarska je danas preokrenula svoju odluku da suspenduje ključno je upravilo o tražiocima azila što su najavili samo dan ranije. U organizaciji Udruženja preduzetnica Crne Gore juče je u biblioteci Radosa Ljumović u Podgorici održana treća kvalifikacija za internacionalno takmičenje u jugoistočnim zemljama preduzeće koje podržava porodicu. Ministarka kanalke Sanja Vlahović učestvovala je danas na dvodnevnoj međunarodnoj konferenciji o istraživanjima i inovacijama u oblasti hrane, a pod nazivom Hrana za istraživanje i inovacije koja se održava u italijanskim udinama na poziv de bole se predsjednice autonomne regije Friuli Venecija Đulija. je na portalu www.crna.gore.me